Ono što je bitno za reći je da sam modalitet nastupa i koji se tiče izbornih jedinica i koji se tiče suradnje sa još jednom političkom strankom s kojom razgovaramo o točkastoj koaliciji, a to je Možemo, će biti predmet naših sastanaka i razgovora u danima koji su pred nama. I tih sastanaka, odmah vam mogu reći, biti će dosta. Zato što ovo što smo danas dogovorili je načelni stav i vrlo jasan. Ono što je naša dužnost i naša obveza, a to je da zajedno idemo mijenjati Hrvatsku. Imate li ime koalicije? U ovom trenutku potpuno je jasno, ovo je koalicija za bolju Hrvatsku. Da li je Turudić i dalje državni odvjetnik? Je. Da li ga žele smijeniti bez obzira na sve ono što je o njemu izašlo? Ne žele. Mi moramo nastaviti sa našim aktivnostima, zajedničkima, svih onih stranaka koje su danas. Ono što je bitno za reći je da sam modalitet nastupa i koji se tiče izbornih jedinica i koji se tiče suradnje sa još jednom političkom strankom s kojom razgovaramo o točkastoj koaliciji, a to je Možemo, će biti predmet naših sastanaka i razgovora u danima koji su pred nama. I tih sastanaka, odmah vam mogu reći, biti će dosta. Zato što ovo što smo danas dogovorili je načelni stav i vrlo jasan. Ono što je naša dužnost i naša obveza, a to je da zajedno idemo mijenjati Hrvatsku. Imate li ime koalicije? U ovom trenutku potpuno je jasno, ovo je koalicija za bolju Hrvatsku. Da li je Turudić i dalje državni odvjetnik? Je. Da li ga žele smijeniti bez obzira na sve ono što je o njemu izašlo? Ne žele. Mi moramo nastaviti sa našim aktivnostima, zajedničkima, svih onih stranaka koje su danas svjesne da treba mijenjati Hrvatsku, a sutra žele zajedno sudjelovati u formiranju jedne vlade koja će Hrvatsku pokrenuti u pravom smjeru. A to naravno onda uključuje i naše kolege iz Možemo.